pozivam da se okupe u snagu Hrvatske sve one kojima je na srcu snažna Hrvatska, hrvatska obitelj, domovinski rat, branitelj, vjera u hrvatsku mladost i socijalno tržišno gospodarstvo, EU i Srednja Europa, moderno školstvo, bolji status umirovljenika, invalida, blokiranih i drugih ranjivih skupina, nove investicije, nova i bolje plaćena radna mjesta i bolji životni standard. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.